Roditelji su zaposlili 22-godišnju dadilju Kirsten Miles iz New Jerseya koja je završavala fakultet. Prihvatila je posao dadilje kako bi platila svoje račune. George i Farah Roscoe tražili su dobru dadilju u vrlo teškom razdoblju za njihovu obitelj. Naime, njihovo najmlađe dijete, 9 mjeseci stara Talia, se razboljela. Dijagnosticirana joj je bilijarna atrezija koja uzrokuje zastoj jetre, a liječenje nije davalo dobre rezultate. Obitelj je čekala donaciju jetre koja je odgovarala Talinoj. Čekali su i čekali, ali vrijeme je isticalo. Liječnici su im rekli da Talija možda neće dočekati svoj drugi rođendan ako uskoro ne dobije jetru, a onda se događa nešto nevjerojatno. Za 3 sedmice jako je zavoljela Taliju, a onda je donijela emotivnu odluku. Htjela se testirati i vidjeti odgovara li njena jetra Talinoj, ali onda je saznala da njena jetra odgovara i odlučila je razgovarati s obitelji oko dalje procedure. Oni su prvo mislili da dadilja nije shvatila ozbiljnost situacije jer doniranje dijela organa nije kao doniranje krvi. To uključuje dugu operaciju, oporavak i određeni rizik, ali dadilja je znala u što se upušta i bila je ozbiljna. Cijela procedura bi trajala 14 sati. Kirsten bi provela 7 dana u bolnici, izašla bi s ožiljkom od 12,7 cm, ali za nju je to predstavljalo malu žrtvu da bi ova beba preživjela. Hvala Bogu, operacija je dobro prošla i oboje su se brzo oporavile. Kirsten je spasla ne samo jedan život, nego cijelu obitelj. Zaslužuje svaku pohvalu. Djevojčica sada trči uokolo, igra se i jede kao nikad prije. U svijetu u kojem se čovječanstvo ponekad čini hladnim i sebičnim, ljudi poput Kirsten zaista nam daju nadu i nadahnuće. Mogla je jednostavno nastaviti živjeti svoj život usredočujući se na sebe, ali umjesto toga odlučila je proći dugačak proces koji se njezin izlagao u riziku, sve kako bi djevojčica imala priliku živjeti. Ako Kirsten nije superheroj, onda ne znam od koje. Molim vas, podijelite ovu priču ako i vi danas želite proširiti malo svjetla i nade. Do narednog puta, sve najbolje. Preuzeto sa stranice www.noviživot.net